Dobar dan, poštovani gledatelji, dobrodošli u još jednu emisiju Sveučilišni Zagreb. Danas ćemo u emisiji razgovarati o ekonomiji u vrijeme krize. Gost emisije je profesor dr. Ljubo Jurčić. Profesore, dobrodošli u emisiju. Hvala, dobar dan. Vas više ne treba posebno predstavljati, profesor ste na Ekonomskom fakultetu, ekonomista. No evo, kad govorimo o kriznoj ekonomiji, odnosno evo sada na jedan način izlazimo iz jedne krize, ulazimo u mnogo veću, čini mi se, to je baš ova gospodarska kriza ili kriza ekonomije. Ali evo, ja sam počeo raditi negdje 83. Čini mi se kao da stalno živim u krizi. Imam osjećaj da je puno manje perioda bilo izvan tih kriznih nego kriznih vremena. Da, kad gledamo razvijene ekonomije i kad gledamo te neke standarde razvijenosti protekli, recimo ako uzmemo od 50. godina, 1950. godina, ne ulazeći sad u vrstu sustava u kojem se ekonomija razvijale, Hrvatska se u tom sustavu razvijala do kraja negdje 80. godine, to znači 50., 60. i 70. i prosječna stopa rasta je bila preko 5% godišnja. Naravno, nije to samo bila tehnologija, nego to je bio i priljev stanovništva iz ruralnih područja u industriju. Industrija stvara veću dodanu vrijednost, poljoprivreda je dobila tehnologiju traktore i sve se to tako dizalo da ne ulazimo u to. I onda 80. počinje kriza u tadašnjoj državi u Hrvatskoj i kad mi to gledamo i sa političke ekonomije, to je bila kriza upravljanja. Sad ne ulazimo u političke sustave, ali kriza upravljanja ekonomijom tražila se ideja kako i onda se stalno radili stabilizacijski programi da stabiliziraju te oscilacije, amplitude ili kako se to već zove u ekonomiji. Onda smo ušli u 90. godinu, tranzicija, rat i tako dalje što nas sve čeka. I naravno da ima negativni utjecaj rat, ima negativni utjecaj tranzicije, ali nažalost mi nismo uspjeli izgraditi ekonomsku politiku koja bi bila prilagođena hrvatskim specifičnostima. Mi uvijek pokušamo kopirati nekog drugog, Nizozemsku, Njemačku, Ameriku, Japan, ali oni su razvili ekonomske politike prilagođeno za svoja društva, a Hrvatska nažalost nije to napravila. Evo sad kad gledamo, da završim samo rečenicu, u ovoj krizi korona, nažalost, Hrvatska će opet najviše pasti zato što nije složila dobru strukturu u prethodnom razdoblju, što ne kontrolira ili ne upravlja svojim gospodarstvom i zato ćemo najdublje pasti. Plan je negdje procjena danas da će to biti preko 10%. Ali čini mi se, ali ne samo mi, nego i druga gospodarstva, druge države, kao da više nemamo rezervi, da ne možemo raditi mjesec dana. Čim radimo mjesec dana, padamo u tako veliku krizu. To je posljedica globalizacije. Hrvatska od jedne svih tih svojih grešaka prihvatila potpuno otvorenu globalizaciju, liberalizaciju. Ove razvijene zemlje oko nas su bile puno moćne i razvijenije i vi danas ne trebate u Hrvatskoj ništa proizvoditi, neće vam ništa nedostajati od eventualno dohodka. Tako logistika je jeftina, prevoza je jeftin, tako da nema potrebe u Hrvatskoj niti proizvoditi, niti držati velike zalihe, jer vi za jedan dan ili za dva dana možete sa vrha Europe dobiti robu koju god trebate i budući da je tu profit, fokusiranost na profit, onda se racionaliziraju troškovi skladištenja, prometa i tako dalje. Ta, nažalost, mi u Hrvatskoj niti imamo dovoljnu proizvodnju osnovnih potreba, to je hrana, energija, lijekovi, malo municije i tako dalje, za ne daj Bože, i drugih strateških proizvoda. Nemamo dovoljnu proizvodnju i ako dođe do prekida, kao što je sada došao, kad bi on malo duže potrajao, mi bi brzo iskoristili svoju domaću proizvodnju i zalihe koje imamo iz uvoza. Nažalost. No, evo, prije nego što ponovo pokrenemo proizvodnju, a sad smo nekako u tom periodu kad se pokreće, proračun se brzo ispraznio. Jedan od većih proračunskih rashodnih elemenata su i plaće u javnom sektoru i penzije. Pa evo, otvara se pitanje danas često koliko nam javne službe i trebaju, da li nam trebaju, u kojem obimu. Evo, na tu temu smo razgovarali i sa vašim kolegom profesorom Vedrišem, pa pogledamo prilog. Kolika je važnost javnih službi u funkciji države, pojasnio nam je profesor Mladen Vedriš, predstojnik katedre za ekonomske znanosti Pravnog fakulteta u Zagrebu. One su neophodne. Vi bez liječnika, vatrogasaca, nastavnika, učitelja, profesora, prometnih policajaca i tako dalje, nemate društvo koje funkcionira. Ali je drugo jedno pitanje, pitanje je mjere. Znači, tih ljudi koji su u javnim djelatnostima ne smije biti previše. Njihovo zapošljavanje mora biti vođeno strogo profesionalnim kriterijima i kada oberete najbolje u onom broju koji je neophodan, tada ćete dobiti kvalitetu javnih servisa i ti javni servisi će potpomoći tada ljudima koji su u realnoj ekonomiji da mogu uspješno obavljati svoje funkcije, ali isto tako da društvo funkcionira, da školuju svoju djecu, da pazimo na zdravlje, što se ovih dana posebno pokazuje, da smo jednostavno kao društvo
društvo protočni, efikasni i da živimo kao ljudi u cjelini na razuman način. Koliko je važan njihov udjel u sveukupnom državnom proračunu? Pa što je udjel manji, načelno gledano financijski, to je povoljnije. Ali to proizlazi iz filozofije kako pojedina društva gledaju na pojedine javne usluge. U anglosaksonskim društvima smatra se i obrazovanje i zdravlje da je to privatna stvar, vaš osobni odabir. Grubo rečeno da je to roba koju kupujete na tržištu i tada ćete imati veću bruto plaću, niži porez, ali tada ste sami odgovorni plaćati te usluge. U kontinentalnoj, klasičnoj Europi je stvar drugačija. Smatra se da je i obrazovanje i zdravlje javno dobro i da to javno dobro mora društvo, država osigurati za sve na jedan razuman način i tada to jedino možete osigurati kroz poreze. I tada naravno da budžeti izdavanje iz BDP-a za poreze su veći. Ali opet dolazimo do pitanja mjere. Kao što kad ručate morate paziti da to ne bude previše utječe na vašu liniju i pokretljivost, kao kod lijeka, kao što morate pripaziti kako god da pomaže da uzimate pravu dozu, tako i ovdje, kod tih javnih usluga morate ih organizirati na najbolji način. Zanimala nas je i važnost akademske zajednice u razvoju gospodarstva u novonastalim uvjetima. Njena važnost je uvijek izuzetna i u svijetu postoji model koji se zove Triple Helix. Triple Helix znači suradnju javnog sektora, poslovnog sektora i akademije, obrazovanja. Mi smo ponosni, evo kad čujemo da su recimo naši znanstvenici na Strojarskom fakultetu, Električnom fakultetu razvili robotiku, da ta robotika pomaže u ostvarivanju pojedinih zdravstvenih operacija, poslovnih procesa. Jednom prigodom kad sam bio u Americi, u New Yorku, gost tada State Departmenta i kad su nas vodili na jedan sastanak, prolazili smo pored klinike Mayo i komentar našeg domaćina je bio, ovdje je research industry. Znači, klinika je istovremeno snažan istraživački potencijal, laboratorij. Vidimo danas u eri koronavirusa kolike bolnice, istraživački laboratoriji traže odgovor da nađu lijek, da nađu cjepivo. Kad se nađe lijek i cjepivo, koji su učinci? Učinci su zdravstveni, psihološki, ali enormni financijski. Vi imate danas da upravo zbog tih razloga najveći pad BDP-a je ne samo u Hrvatskoj, nego u svijetu. Znači, nitko drugi, nego upravo znanstvena zajednica mora pronaći rješenja koji će poslovni sektor pretvoriti u proizvod i onda, naravno, nakon toga javni sektor, javno zdravstvo i tako dalje to mogu koristiti. Prema tome, bez jednog suvislog djelovanja države, znanstvene sekcije, znanstvenika i poslovnog sektora koji će napraviti, ja se nadam duboko, taj uspješan lijek i cjepivo, nema nam života. Znači, ne govori se o tome ko je od njih potrebniji, nego se govori o tome kako je međusobni odnos između njih što bolje postavljen, da u što manje troškova ostvaruje što bolje učinke. Profesor, ova priča o javnim i državnim službama, to je vječna tema i te rashodovne strane našeg proračuna, ali ajmo se vratiti mi na ovu prihodovnu stranu. Dakle, da li po vama ono što smo do sada radili, čini mi se da smo ta prihodovna strana da je ovisila više o trgovini i o uslugama i nekako se pokazalo to nije baš najbolje rješenje. Da li možda industrijski razvoj bolje rješenje? Da, prihodovna strana ovisi uvijek o bruto domaćem proizvodu u veličini. Naš bruto domaći proizvod je među najmanjima u Europi per capita i onda su nam i prihodi mali. S druge strane, kad ulazimo u strukturu bruto domaćeg proizvoda, tamo je preko 60% su usluge. To je prije svega trgovina, turizam i transport koji su jako osjetljive djelatnosti kao što vidimo sada. Stabilnost ekonomije u industrijskom društvu daje industrija. I to industrija, mi to i učimo studente na fakultetima, te primarni, sekundarni, tercijarni, sad imate i kvartni sektor. Naravno da u svakom tom sektoru su različita dodana vrijednost ili profitabilnost, kao što bi rekli običnim jezikom, ali vi radi stabilnosti ekonomije morate imati one sektore koji su manje profitabilni, kao što su je poljoprivreda, možda i energetika i neke industrije, ali morate imati strateški razlog, ali i stabilnosti.
Tako da u industrijskom društvu ne možete se razvijati bez razvijene industrije. Nemate u svijetu nijedne zemlje koja se razvila na turizmu. A imate visoko industrializirane zemlje koje imaju veći prihod po gostu, po objektu, po kvadratnom metru nego što ima Hrvatska. Oni su iskoristili svoje resurse kao Austrija, pa čak i Njemačka, Italija, da razviju turizam, da iskoriste turizam, ali oni su se dominantno razvili na industriju. A industrija se razvija na temelju tehnologije, istraživanja i razvoja. To sam baš htio reći. Ono kako se meni čini, pokušavamo već godinama uvjeriti, čini mi se, javnost, odnosno više možda političare, da nećemo preći u ovu razvojnu fazu gospodarstva bez suradnje akademske zajednice i gospodarstva. Evo, mi na sveučilištu se trudimo i otvorili smo svoja vrata širom, tako da već duži niz godina surađujemo s gospodarstvom. Evo, u emisiji ćemo pokazati nekoliko uspješnih primjera. Pa prvo ćemo pogledati kako surađuje fakultet naše kemijske inženjerstva i tehnologije sa Petrokemijom. Pogledamo prilog. Fakultet kemijskog inženjerstva i tehnologije ostvario je veliku i uspješnu suradnju s kutinskom Petrokemijom. FKIT i Petrokemija surađuju dugi niz godina. Jedna od misija našeg fakulteta je uvijek bilo transfer znanja, znači znanja kao znanosti u gospodarstvo, ne bi li se time kreirao proizvod sa većom dodanom vrijednošću. Upravo na taj način surađujemo i sa Petrokemijom, gdje u ovome trenutku kao konzultanti pokušavamo promišljati koji je to sljedeći korak koji će Petrokemija provesti kao modernizaciju kroz sljedećih pa čak i 10 godina. Suradnja je bila pun pogodak i za Petrokemiju, koja je ovim projektom nakon tranzitnog razdoblja ostvarila, tako reći, pun pogodak i otvorila mnoga vrata u budućnosti svojeg poslovanja. Pa Petrokemija Kutina je regionalni lider u proizvodnji mineralnih gnojeva već u zadnjih preko 50 godina i kao što znamo, u sve poteškoće krajem 2018. Petrokemija je napravljena tranziciju i vlasničku i restrukturiranje u cijelosti poslovanja i jedna od ključnih stvari sad nakon što smo stabilizirali poslovanje je u stvari budućnost. A budućnost za našu industriju, istraživanje i razvoj, budućnost je primjena novih tehnologija i novih znanja. U tom smislu mi smo potpisali okvirni sporazum sa fakultetom, suradnja je izvanredna i mi smo sada u nekoliko projekata. Jedan od glavnih je istraživanje i razvoj vezano za strategiju razvoja Petrokemije u smislu kemijskih proizvoda, novih proizvoda vezanih ne samo za mineralna gnojiva, nego i za suvremenu industriju, za vodike, za uporabu amonijaka i mi vjerujemo da ćemo kroz ovu suradnju sa fakultetom, koja je zaista po našoj ocjeni vrlo dobra, da ćemo dobiti jednu temelj za budući razvoj. Dosadašnja suradnja bila je i više nego plodonosna. Upravo se zato nastavlja i dalje. Bitno je naglasiti da je Petrokemija bazična industrija. Danas je imperativ industrija s obzirom na okolnosti koje su nas zadesile i to je potpuno jasno. Bazična industrija većinom se temelji na amonijaku, proizvodnja amonijaka, morate znati da je de facto jedna šestina svih proizvedenih kemikalija de facto na svijetu je amonijak. Mi tom amonijaku, naravno, i među ostalim se od toga radi gnojivo, a mi pokušavamo ići u smjeru dodavanja polimera, organskih polimera na takvu proizvodnju, eventualno u budućnosti ne bi li Petrokemija sagradila dodatne pogone i na taj način revitalizirala cijeli taj kraj, a i pravu bazičnu industriju Republike Hrvatske. Tajna uspjeha njihove suradnje upravo je u spoju znanja koje nudi Petrokemija usavršenog u znanstvenom okruženju koje nudi Fakultet kemijskog inženjerstva i tehnologije. A taj budući razvoj vidimo s jedne strane u operativnoj primjeni znanja koje ima Petrokemija koja je vrhunska i da ta znanja operativna primjenimo sa jednim znanstvenim okruženjem kojem daje fakultet i ja vjerujem da ćemo, mi sada već imamo jedan doktorat koji se radi u Petrokemiji u suradnji sa fakultetom i plan je da ne samo da imamo strategiju razvoja novih proizvoda, nego i da spojimo na dnevnoj razini, ajmo to tako reći, razvoj znanja s jedne strane s fakulteta i njihova primjena u praksi, znači u Petrokemiji. Tako da mislim da je pred nama jedna dobra suradnja i da će biti oplemenjena rezultatom. S jedne strane znanstvenim rezultatom za fakultet, a nama naravno veoma važnim gospodarskim rezultatom. Ispred Fakulteta kemijskog inženjerstva i tehnologije i Petrokemije godine su poslovanja. Rezultati su već sada vidljivi, a sudeći po planovima i naporima koje ulažu u svoje projekte, nedvojbeno je da će njihov produkt promijeniti gospodarstvenu sliku Hrvatske. Profesor, evo moram reći da me veseli ponovni razvoj Petrokemije iz Kutine i suradnja sa našim fakultetom, jer evo nekad je to bila velika i značajna firma u bivšoj državi. Da, je bila velika firma i ja se sjećam da je to
proučavajući ekonomsku povijest ovih naših ovdje država, to je bila, ja mislim, jedna zadnja od velike investicija koja je rađena po planu razvoja tadašnje države. To je jedno. Drugo, kad gledate ovu reklamu ili promociju od njive do stola, Petrokemija ne ide između. A Petrokemija spada u visokotehnološke industrije i ona vuče na sebe puno drugih djelatnosti. Znači, prije svega ona je vezana na poljoprivredu. Ne možete razvijati poljoprivredu bez industrije kao što je Petrokemija. Ona povećava prinos po kvadrat, po hektaru i tako dalje. Ona je puno troši plina pa i zadiru energetski sektor. Ona troši puno transporta pa zahtjeva razvoj transportnog sektora. I ona je zapravo kemijska industrija koja je jedna od industrija koje se najviše razvijaju. Tako da Petrokemija se ne može razvijati bez suradnje, bez znanosti. Ali da samo završi na ono prošlo, završetak prošle moje tvrdnje, ja kad pričam zašto Hrvatska propada i otkad propada, moja je tvrdnja da hrvatska ekonomija, gospodarstvo propada otkad je hrvatska politika prekinula vezu sa hrvatskom znanošću. A to je sa generalnim pristup. A onda pojedinačni pristup ide se prema sektoru. Svaki sektor razvijen iza svakog razvijenog sektora, od Amerike do Japana stoje jaki instituti, a iza instituta u međusobnoj zavisnosti stoje sveučilišta. Da, evo, spomenuli ste malo prije da je vrlo važna i za poljoprivrednu proizvodnju, odnosno prehrambenu industriju. Jedna od jačih industrija i bila i sada je naša prehrambena industrija, odnosno Podravka. Ona se također razvijala nekad, a i danas u suradnji sa Prehrambeno-biotehnološkim fakultetom. Pa evo, pogledajmo primjer i te suradnje. Suradnja Prehrambeno-biotehnološkog fakulteta i Podravke izuzetno je važan za razvoj novih proizvoda kako u povijesti, tako i danas. Prehrambeno-biotehnološki fakultet Sveučilišta u Zagrebu već dugi niz godina surađuje sa Podravkom. Naime, interesantno je naglasiti da je u početcima razvoja Podravke jedan od Podravkinih laboratorija egzistirao i na našem fakultetu. Stoga mogu s ponosom i naglasiti da je u stvari Podravka kao jedna od najuspješnijih prehrambenih industrija, isto tako i biotehnoloških, u stvari se razvijala u suradnji s istraživačima s našeg fakulteta i da u stvari većina njezinih djelatnika je diplomirala i doktorirala na našem fakultetu. Nadalje, naši studenti sa Prehrambeno-biotehnološkog fakulteta imaju također korist budući da terensku nastavu na određenim kolegijama izvode u stvari kod Podravke i imaju pristup, dakle, i mogu iz prve ruke vidjeti suvremene tehnike i tehnologije proizvodnje i procesa hrane. Ono što bi za budućnost nekako gledam gdje je dobra suradnja i veliki potencijal i možda u suradnji između našeg fakulteta s Belupom u razvoju novih proizvoda na području nutraceutike i kliničke prehrane. Rast Podravka grupe, odnosno uvođenje novih tehnologija i otvaranje novih tvornica, prati suradnja s PBF-om kao matičnom znanstvenom institucijom u području prehrambene tehnologije, biotehnologije i nutricionizma. Zanimljivo je spomenuti da je u jednom periodu Podravkin laboratorij egzistirao u sklopu fakulteta. Podravka kao jedna od najvećih i najuspješnijih farmaceutskih i prehrambenih kompanija u regiji zapošljava veliki broj stručnjaka proizašlih iz fakulteta. Pa tako u prehrambenom dijelu Podravci DD danas radi više od 100 inženjera prehrambenog usmjerenja, dok respektabilan broj nas, oko 40, radi u farmaceutskom dijelu kompanije u Belupu. Brojni projekti sa fakultetom su uspješno realizirani do sada. Brojni se trenutno i provode u različitim cjelinama kompanije. Podravkina suradnja zapravo možda je najintenzivnija u području razvoja novih i inoviranih proizvoda, gdje bih možda izdvojila suradnju sa laboratorijom za antibiotike, enzime, probiotike i starter kulture. Podravka kao grupa u proteklom razdoblju razvila, odnosno promatra i razvija projekte u području sinergije svoga prehrambenog i farmaceutskog dijela poslovanja i ušla je u novu kategoriju nutraceutiku. Nutraceutika, konkretno područje kliničke prehrane, hrane za posebne medicinske potrebe, odnosno enteralne prehrane. Obzirom da se radilo o vrlo kompleksnoj tematici,
i zapravo sa nedostatkom znanja i resursa u bližoj okolini. Obzirom da je da su ti proizvodi, prehrambeni proizvodi sve do ulaska u skladište, onda bitno mijenjaju karakteristike, postaju lijek na listi lijekova. U samoj sveukupnoj realizaciji projekta značajno je doprinijela i suradnja sa fakultetom. I dodaje kako buduću suradnju s fakultetom vide kako u dosadašnjem području, tako i u novim inovativnim projektima. Profesor, čini mi se kad je u pitanju prehrambena industrija da to je jedna od strateških zapravo industrija u svakoj zemlji, pa i u Hrvatskoj. A jedno vrijeme ste bili i na čelu, čini mi se, nadzornog odbora Podravke. Da, u kriznim vremenima kad je Podravka prije 10 godina došla u krizu i onda sam ja došao na predsjednika nadzornog odbora. I imali smo sreću da je to sve skupa dobro riješeno. Inače, Podravka je jedna od najbolja, ako ne najbolja kompanija u ovim područjima, u ovom dijelu svijeta. A to ne zahvaljujući sada meni ili nekom drugom ili ovoj generaciji, nego zapravo tamo se skupilo i koncentriralo i dobro je složeno znanje, tehnologija, iskustvo, poznavanja tržišta. Proizvodi su postali brendovi prije nego što je bilo uopće neke značajne promocije. Ali to sve skupo opet ne bi bilo bez suradnje sa razvojnim institutima, sa znanosti, sa fakultetima. Naravno da se dosta izuma ili inovacija dogodi slučajno. Ali ta slučajnost se već prije 300-400 godina nije se računala na slučajnost, nego se išlo na eksperimentiranje, na laboratorijsko istraživanje i tako dalje, da tada je nastala znanost. I zadnje 200-300 godina u Europi je čitav razvoj, pa i u svijetu zasniva se na znanost. Do 1500. godine slučajno, otkrića su bila slučajna, onda je bio Francis Bacon i Descartes i rekli su nećemo dopustiti više da se otkrića događaju slučajno, ako ćemo mi ići eksperimentirati, pa onda ćemo stvarati te nove pronalaske, realizirati ideje. Jedan od tog pristupa je bio prisutan i u Podravci. Oni se bave proizvodnjom, oni su tamo zaposleni 24 sata sa proizvodnjom, imaju mali institute i koji se bave razvojom, ali oni koji se bave 24 sata, 365 dana razvoja, inovacijama, eksperimentiranjima, to je akademska zajednica raspodijeljena između instituta gdje se koncentrira znanje za taj sektor i fakulteta različitih vrsta koji proizvode to znanje za te institute. Onda ti instituti eksperimentiraju i su školovani da bi bila potpora s jedne strane sektoru kao što je poljoprivredno prehrambeni, to je najstrateški sektor, je hrana, energija za ljude, a energija je hrana za strojeve. Tako da za razvoj ovog tog sektora i onda se čini i povratna veza od proizvodnje natrag prema školstvu i zdravstvu, institutima i tako dalje. Ali to je jedna prirodna veza koju Hrvatska, nažalost, ono što je bila stvorila je razbila, a novu tu povezanost u dovoljno kritičnoj masi nije napravila. Još jedna tvrtka koja je bila važna u prethodnom razdoblju za gospodarski razvoj Hrvatske, a i opstala je, a i nastala i opstala zahvaljujući opet suradnji sa našim fakultetima je i Končar, danas Končar grupa. Evo, o suradnji Fakulteta elektrotehnike i računarstva i Končarovog instituta za elektrotehniku razgovarali smo, pa pogledamo prilog. Dugogodišnja neraskidiva suradnja spaja Končar Institut za elektrotehniku s Fakultetom elektrotehnike i računarstva, tako da se na samom fakultetu osim predavanja izvode i brojna istraživanja. Od njih 200-tinjak 30-tak je financirano iz europskih strukturnih fondova. To su projekti koji pospješuju suradnju s industrijom. Nama je posebno drago provoditi projekte koji za rezultat imaju baš transfer tehnologije. I to je ono gdje mi vidimo neprocjenjivu korist od naše industrije, kao i Končar grupe, gdje na FER-u se razvijaju neke stvari, inovacije, i onda se one kroz Končar i druge industrije u Hrvatskoj naravno transferiraju i nađu svjetlo dana, odnosno primjenjuju se u industriji. Svijetli primjeri projekata koji se provode na FER-u jesu oni upravo sa Končar institutom. To su, na primjer, dva projekta SafeLog, financiran od strane Europske komisije u okviru Obzor 2020 programa, i SafeTrem, koji je financiran u sklopu strukturnih projekata. Prvi od dva navedena projekata je SafeLog, a više o samom projektu reći će nam i direktor instituta Končar. Hvala lijepa. Dakle, projekt SafeLog je financiran sredstvima Europske unije i u okviru programa Horizon 2020, odnosno Horizon 2020 na hrvatskom Obzor 2020. Cilj projekta je razviti sigurnosni prsluk koji će omogućiti nesmetano i sigurno kretanje ljudi u okolini strojeva, pogotovo autonomnih vozila.
Što to znači? Primjerice, vi nosite prsluk i uđete u neko skladište gdje se kreću roboti. Ti roboti, da biste vi bili sigurni, moraju stati kad ste vi ušli. E, da se to ne bi dogodilo i da se ne bi gubilo dragocjeno vrijeme, prsluk je pametan, komunicira sa robotićima i sa vozilima i oni traže alternativne putanje kako biste vi nesmetano obavili svoj posao. Naravno, taj prsluk ima određene elektroničke, hardverske i softverske komponente koje zajedno s komponentama na robotu komuniciraju i omogućuju trajektorije, dakle putanja koje su sigurne za čovjeka i ostalo osobe koje se ikada može pojaviti u skladištu, recimo, ili na toj putanji. Drugi projekt je Safe Tram. O čemu se zapravo radi? Riječ je o projektu, takozvanom IRI projektu, istraživanje, razvoj, inovacija, gdje je Končar institut nositelj projekta, a FER je partner. Cilj je razviti sigurniji tramvaj na način da se omogući rano upozoravanje vozača tramvaja na potencijalne opasnosti. Bilo pješake, bilo automobile, parkirane ili gibajuće, kako bi se izbjegle ljudske i materijalne žrtve u budućnosti. U okviru projekta razvili smo niz komponenata. Projekt se zasniva na radarima, lidarima, kamerama, ali u svakom slučaju potrebno je te komponente i ispitati je li one udovoljavaju međunarodnim normama, standardima međunarodnima. Ovo ovdje je centralno računalo tramvaja, a ovo ovdje je sučelje prema vozaču. Ovi televizorići, ovi displeji su pokazne jedinice za vozača. I upravo u ovom laboratoriju ispitujemo da li ta oprema zrači u okolinu više elektromagnetskog zračenja nego što to međunarodni standardi dozvoljavaju. A imamo primjerice laboratorij za vibracije gdje ispitujemo da li ta oprema će biti tijekom životnog vijeka imuna na razne udare i vibracije i šokove koje doživljava tijekom eksploatacije, jer jasno je da kad tramvaj voze, onda zbog postolja i zbog tračnica oprema vibrira. Usluge koje ovaj institut pruža nisu samo za potrebe Končara, već i za usluge za potrebe tržišta diljem svijeta, što samo pokazuje koliko se potiču inovacije unutar Lijepe naše, kao i mnogobrojni zahtjevni testovi, istraživanja, ali i veliki broj stručnjaka iz tog područja. Profesore, evo, da bi lakše izašli iz ove krize koja nas očekuje evidentno, što bi po vama trebalo napraviti? Kako je to ekonomija ili gospodarstvo budućnosti? Pa ono što uči ekonomska znanost i ekonomska teorija i što sve razvijene zemlje rade, a to da slažu svoju strukturu ekonomije na prirodan način. Mi smo danas ili jučer dobili izvješće iz Europske komisije o efektima ove krize i tamo Hrvatska najlošije stoji, a najlošije stoji zato što ima lošu strukturu gospodarstva. I mi nećemo se moći popraviti dugoročno ako prije toga ne budemo radili strukturu, a to je prije svega funkcionalno, ovo što čitavo vrijeme pričamo, obrazovanje, instituti koji će biti s jedne strane potpora pojedinim djelatnostima, s druge strane bit će potpora vlade za donošenje ekonomskih politika, a s treće strane moramo iskoristiti resurse koje nam postoje, to su od njiva do plaža. Moramo iskoristiti kapacitete i iskustvo koje već imamo, to je metalna, kemijska, elektroindustrija i imamo novo obrazovane ljude koji jako dobro prolaze u svijetu, a mi ne stvaramo niti infrastrukturu, niti kapacitete da se mogu dokazati u Hrvatskoj. Vi sad kad gledate pronalazak za lijek korona, najviše relativno ima Hrvata koji su uključeni, ali malo je nije u Hrvatskoj. Dakle, meni se čini, ali to je zaista da Hrvatska osim prirodnih resursa ima i taj ljudski kapital koji mi ne koristimo trenutno. Da, mi ne koristimo. Kad gledate, s jedne strane imate resurse, s druge strane ljudske resurse prije svega, onda ovo ostalo prirodne resurse, a s druge strane imate strukturu ekonomije. Mi obrazujemo ljude. Koliko se mi god žali na obrazovanje, naše obrazovanje još uvijek među najboljima u svijetu, a vidite po tome što kod nas čovjek ne može završeni student dobiti posao, a vani ga svi rado čekaju, kod nas ne može dobiti plaću 500 eura, vani dobije isti čas plaću 2000 eura. Tako da je, mi imamo, razvijamo kapacitete, a studente i učenike nisu usklađeni s tim kapacitetima. I sad kad se kaže, a to je potpuno pogrešno, trebamo obrazovanje uskladiti sa potrebama gospodarstva. A naše gospodarstvo po strukturi je loše. Mi ne smijemo usklađivati obrazovanje prema gospodarstvu, nego moramo usklađivati gospodarstvo prema znanju koje mi stvaramo u našim institucijama. I to je jedna
katastrofalna politička, agresivna i pristup, da mi moramo zapostojiti. To je isto kao da ste 1930. radili konjušare i sedlare i kočije, a ne automobile. Vi morate danas raditi strukturu za ljude, za obrazujete za nove industrije djelatnosti. Mi od svih tehnoloških fakulteta pa do našeg ekonomskog fakulteta imamo ista predavanja kao na Berkeleyu, Stanfordu, LSU i tako dalje. Naši studenti apsolutno ništa ne zaostaju, čak su puno širi u znanju nego ovi njihove kolege na svjetskim tri sveučilištima što su nama neki benchmarki, kako se to kaže. Profesore, apsolutno se slažem s vama, ali evo više nemamo vremena za rasprave. Hvala vam puno na sudjelovanju u današnjoj emisiji. Hvala na pozivu. Evo, poštovani gledatelji, to je bilo sve za danas. Gledajte nas i sljedećeg tjedna. Do tada, srdačan pozdrav.